Pobjedom protiv Italije na europskom prvenstvu u Barceloni, naši su vaterpolisti osvojili brončanu medalju, a na još jednom sportskom uspjehu za Hrvatsku čestitali su im gradonačelnik i župan. Uistinu su naši vaterpolisti još jednom pronijeli ime Republike Hrvatske na evropskoj razini, kao što su radili prošle godine i na svjetskoj razini, tako da evo, zahvaljujem se svim vaterpolistima, posebno našima iz grada, jer kao što vidite, više od pola momčadi dolazi iz grada i više od pola momčadi je poteklo iz juga. Župan je istaknuo kako je ovo još jedno pozitivno sportsko iznenađenje, a budući da većina vaterpolske reprezentacije dolazi iz Dubrovačkog juga, tim više su na ponos gradu i županiji. Ponovno su nas obradovali kao što to često čine. Mi smo im ovim prijemom i zahvalili, dali smo im skromne poklone. Htjeli smo pokazati da nam je doista stalo do toga što oni rade, način na koji to rade, da je uspjeh velik. A što sada čeka brončane hrvatske vaterpoliste i što misle o morskim ljetnim radostima, rekao nam je Maro Joković. Sad je prvi odmor, jedno mjesec dana, a početkom 9. mjeseca je opet s reprezentacijom ima svjetski kup, pa onda počinje sezona klubska, pa iduće ljeto opet svjetsko prvenstvo. Tako da je dosta dinamično, uvijek se vrti u krug i praktički nema baš puno mjesta za opuštanje i odmor. Trenutno voda mi nije uopće draga što se tiče kupanja ili, mislim, uvijek je lijepo poći na plažu, ali samo dokle se može dirati dno.